Nastavku ćemo analizirati ovu situaciju. Mostaru je naš gost, univerzitetski profesor Slavo Kukić. Hvala lijepo što ste s nama, gospodine Kukiću. Najprije o izmjenama izbornog zakona. Predsjednica kaže, nikada nismo ulazili u detalje, niti smo propisivali, želimo pomoći da se riješi probleme, a ne nametati rješenja. Kako komentarišete lobiranje predsjednice za izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini? Dopustite mi samo dvije, tri rečenice prije toga. Dakle, Bosna i Hercegovina je sa Hrvatskom i sa Srbijom toliko umrežena da je jedini način, da tako kažem, zajedničkog života, takozvani nordijski način, koji će relativizirati granice jer su u pitanju isti narod, isti jezik, ista kultura i tako dalje. Istina jeste da se to vrlo često ne razumije u Bosni i Hercegovini, ali istina jeste da se i izvan Bosne i Hercegovine nerijetko pokušava popovati o tome kakav život će biti unutar Bosne i Hercegovine. Meni je drago da gospođa Grabar-Kitarović danas je bila dosta jasna da ne želi ulaziti u unutarnja rješenja, ali da očekuje od Bosne i Hercegovine kao susjedne države da će ispunjavati standard Evropske unije, pa prema tome i odluke suda u Strasburu i odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Istina jeste, nažalost, da ponekad nema običaj govoriti na takav način, iako ja mislim da i ta lobiranja koja je ona imala u zadnjih nekoliko mjeseci, koja su samo na jednom fonu, nisu preporuka za dobrosusjedske odnose. Točno je da izborni zakon u Bosni i Hercegovini treba uskladiti sa evropskim standardima. Točno je isto tako da je dobro došla pomoć bosansko-hercegovačkih prijatelja sa svih strana Evrope i svijeta, ali ja osobno mislim da tu pomoć ne treba nametati, da spremnost za tu pomoć treba iskazivati ukoliko se zahtjev za takvom pomoći iskaže unutar Bosne i Hercegovine. I nadam se da će u tim relacijama ostati i Hrvatska, a i neke druge zemlje. Da. Na današnjoj preskonferenciji predsjednica je rekla da je njena uloga da spriječi odvođenje, odnosno dovođenje Hrvata u Bosni i Hercegovini u status nacionalne manjine. Na koji način ona to može da spriječi? A znate, kad su nam god puno sa strane pomagali i ovdje nismo dobro prolazili, ja osobno mislim da je puno pametnije umjesto toga da nam se sreća donosi sa strane, da Hrvati ove zemlje se okrenu svojoj zemlji i traženju rješenja sa svojim sudržavljanima, bez obzira kako se etnički izjašnjavaju i kako se Bogu mole. Ne nađemo li mi ovdje ta rješenja zajednički, ali na fonu evropskih vrijednosti, ne vidim ja načina da nam može pomoći bilo tko, pa ne može nam pomoći ni Zagreb i njegove oficijalne vlasti, a niti gospođa Grabar-Kitarović. Što mislite, je li, prema vašem mišljenju, naravno, ugrožena konstitutivnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i legitimnost njihovih političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini? Ja mislim da je ugrožena budućnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, ali mislim da je ugrožena budućnost i bošnjačkog i srpskog naroda i svih drugih ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini, ne zbog opasnosti koji dolaze od drugih, nego zbog kriminalne vlasti koja ovu zemlju opterećuje 30 godina i koja se 30 godina krije iza nacionalnog interesa kao paravana. I dok je taj narod na jednoj, drugoj, trećoj strani sve siromašniji i sve češće se odlučuje da spakira kofere i ode na različite svjetske meridijane, oni koji brane njegove interese sve dubljih su džepova i čine sve kako do promjena ne bi došlo, jer te promjene podrazumijevaju i njihovu obavezu da stane pred sud pravde i odgovaraju za ono što su činili. Da se vratimo posjeti predsjednice Bosni i Hercegovini. Šta bi se onda nakon svega moglo reći? Šta očekujete uopšte od njene posjete Bosni i Hercegovini? Rekla je danas, poručila je zgrade predsjedništva, Republika Hrvatska grli Bosnu i Hercegovinu u geografskom i svakom drugom smislu. To su njene riječi. I da li se odnosi Bosni i Hercegovine, Zagreba, Sarajeva mogu ocijeniti dobrosusjedskim u svakom smislu? Želim vjerovati da će vokabular
koji je u javnom prostoru gospođa Grabar-Kitarović koristila danas biti vokabular koji će obilježavati odnose Bosne i Hercegovine i Hrvatske od danas u budućnosti. Ja osobno mislim da dobrosusjedski odnosi, spremnost na pomoć su od koristi i Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Budu li se, međutim, u javni prostor slale informacije kao što je prije koji dan iz Splita poslao hrvatski premijer, pozivajući sve hrvatske državljane da se prijave koji imaju dvojno državljanstvo, da iziđu na izbore u Bosni i Hercegovini, onda nisam siguran da to može biti pomoć rješavanju unutarnjih otvorenih pitanja, niti pomoć, da tako kažem, drugačije pozicioniranje sadašnjosti i budućnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini. Iskreno se nadam, evo želim u to vjerovati, da je ova današnja posjeta, a i poruke koje je gospođa Grabar-Kitarović poslala, definitivno podlačenje crte pod jednu praksu i da je otvaranje prostora za potpuno drugačiju komunikaciju i s jedne i s druge strane. Da. Hvala vam puno. Dakle, u Mostaru naš gost je profesor Slavo Kukić.